Odluka Europskog vijeća da preporuči otvaranje pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom kada se postigne nužan stupanj usklađenosti s kriterijima za članstvo, vrlo je značajna. Zaključci Europskog vijeća obvezujuće su riječi 27 šefova država i vlada zemalja članica. Odluka Europskog vijeća obećanje je da će pristupni pregovori biti otvoreni kada Bosna i Hercegovina uradi svoj dio posla. Jasno je da je većina toga sada na vlastima u Sarajevu, da je nužno da dođe do jednog šireg dogovora, ali isto tako do još snažnijeg angažmana po cijelom nizu otvorenih pitanja koje su i bile bitne liderima Europskog vijeća. Međutim, ono što bih posebno istaknuo je da postoji razlog za optimizam, da vidimo u proteklo vrijeme u vijeću ministara pod predsjedavajućom Borjanom Krištom jedan novi entuzijazam, jednu novu energiju, probuđene iskorake koji postoje i koji su konačno doveli do toga da se o tome i raspravlja i da zapravo sada uoči ožujka Bosna i Hercegovina može i vjerujem da hoće biti spremna za sljedeću stepenicu na svom europskom putu, a to je sada i otvaranje pristupnih pregovora. Geopolitičke promjene natjerale su Europsku uniju da fleksibilnije razmišlja kako potaknuti zemlje koje teže članstvu, ali i dalje ostaje obveza preuzimanja desetina tisuća zakonodavnih akata u domaće zakonodavstvo prije nego bilo koja zemlja postane članica. Priprema terena unutar europskih institucija je napravljena, a sada je na vladi, odnosno na vijeću ministara i na svim organima vlasti u BiH da naprave taj dodatni napor. Ja osobno vidim pomake, imali smo onih 5 zakona koji su već doneseni, koji su svakako korak naprijed. Vidimo da vijeće ministara na čelu s Borjanom Krištom nastavlja u pravom smjeru, a rekao bih i da mnogi sigurno će u EU protumačiti da i nedavna uhićenja u Bosni i Hercegovini visoko rangiranih osoba iz pravosudnog i obavještenog miljea isto tako ukazuju na puno ozbiljni pristup borbe protiv korupcije na tim najvišim razinama, što je, kao što sam rekao, jedno od izuzetno važnih stvari. Međutim, najveći kočničari europskog puta Bosne i Hercegovine dolaze iznutra. Tako je Željko Komšić umjesto da zagovara otvaranje pregovora sa svojom zemljom na samitu EU-Zapadni Balkan, sugerirao da se našoj zemlji ni slučajno ne popusti dok ne ispuni svih 14 kriterija iz mišljenja Europske komisije. Moram priznati da je poprilično bizarno da osobe koje bi trebale predstavljati, zastupati, boriti se za interese Bosne i Hercegovine rade upravo suprotno. To je zabrinjavajuće, ali u konačnici to je samo manifestacija onoga što imamo u Bosni i Hercegovini na djelu, a to je da još uvijek način izbora članova predsjedništva dopušta takav način preglasavanja Hrvata kao najmalobrojnijeg konstitutivnog naroda. To je ono o čemu će se morati ozbiljno razgovarati u mjesecima pred nama. Pa naglasak u europskim institucijama kad govorimo o kočničarima je obično na Dodiku i činjenica je da Dodikova retorika sigurno ne pomaže europskom putu BiH, ali mislim da je itekako velika prijetnja upravo ova osobina SDA-DF, dakle Bakir Izetbegović, Željko Komšić, koji sada pokazuje, rekao bih, svoje pravo lice i pokazuje se zapravo da su oni bili unutar federacije BiH glavni kočničari do sada europskog puta. Jer vidimo da je u ovom kraćem razdoblju od kad je nova koalicija na vlasti napravljen puno veći napredak nego što je napravljen u godinama prije toga dok je SDA i DF dok su bili dio vlasti. Dodatni vjetar u leđa svakako će biti i skorašnji posjeti visokih europskih dužnosnika. U idućih nekoliko tjedana u Sarajevo će doputovati hrvatski premijer Andrej Plenković, nizozemski Mark Rutte i predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen, kako bi potaknuli vodstvo BiH da poduzmu dodatne korake s ciljem otvaranja pristupnih pregovora u ožujku iduće godine.